Sjednica je otvorila i pitanje rada Komisije za nadzor nad OSOM. Sa pozicije predsjedavajuće komisije smijenjen je Nikola Špirić, a Sredoje Nović danas je podnio ostavku. Za novoga člana komisije izabran je SDS-ov Borislav Bojić, no nije izabran novi predsjedavajući komisije. Pozicija prema dosadašnjoj praksi pripada srpskom zastupniku, obzirom da je na čelu OSE Bošnjak, a glavni inspektor Hrvat. Osim toga, predsjednik komisije je po pravilu iz oporbene stranke. S obzirom da je Nović podnio ostavku, nitko iz SNSD-a ne može zamijeniti Špirića. Opoziv nekog člana komisije, kada su pitanje zajedničke komisije, trebalo bi biti potvrđena i u Domu naroda. Procijenit ćemo poslovnički da li postoji u tom smislu mogućnost. Želim reći da će SNSD doneti odluku o daljem učešću u radu komisije za nadzor nad OSOM.